pozivu majke da sudjeluju u akciji Medan ljubavi odazvali su se i hrvatski književnici. Molim gospodina Nedeljka Fabrija, predsjednika Društva hrvatskih književnika, da sa svojim kolegama dođe na pozornicu i da vam kaže par riječi, ujedno će sam predstaviti delegaciju Društva hrvatskih književnika. Majke, sestre, žene, građanke i građani Zagreba, građani Republike Hrvatske. Dopustite mi da vam predstavim hrvatske pisce koji su osjetili potrebu srca i domovinsku dužnost da vam dođu ovdje. Akademik Petar Šegedin. Akademik Slavko Mihalić. Pjesnikinja Sibila Petlevski. Pjesnik i narodni borac Vlado Gotovac. Pjesnik, kritičar, prevoditelj Ante Stamač. Pjesnik, kritičar Branko Bošnjak. Dramaturg, pjesnik, čovjek kazališta Ante Armanini. Pripovjedač, urednik i prevoditelj s francuskog Ivan Panđić. Aforista i pjesnik Pajo Kanižaj. Pjesnik i kulturni radnik Slavko Jendričko iz junačkog Komareva. Pripovjedač i pisac političke literature Nikola Pulić. Prijatelji, građani, sestre i braćo, dopustite mi da vas pozdravim kao ratni predsjednik Društva hrvatskih književnika, jer je Upravni odbor Društva hrvatskih književnika na svojoj jučerašnjoj sjednici zaključio da Upravni odbor proglasi kriznim štabom. Hitnu pomoć, molim vas hitnu pomoć. Kola hitne pomoći, ako nekome zatreba pomoć liječnika, smještena su sa moje lijeve strane pozornice, a negdje i na ovim raskršćima također postoje kola hitne pomoći. Pa ako nekome zatreba, najkraćim putem neka dođe do iza pozornice. Gospodine Fabrije, izvolite. Od jučer
Društvo hrvatskih književnika radi kao krizni štab i to je najbolji dokaz da su pisci uz vašu djecu, uz vaše sinove, kao što su oduvijek u svojoj povijesti i bili. Ići ćemo tamo gdje nas vi pozovete, jer mi i ne činimo drugo od onih dana kada smo uklesali prva glagolska slova u Bašćansku ploču do danas, nego služimo pošteno, časno i samozatajno našem narodu. Od tih davnih dana, kada smo u Juran dvoru na otoku Krku uklesali glagolskim slovima imena naših kraljeva i naša narodna imena u tu kamenu ploču, pa preko svih velikana, znanih i neznanih, čije kosti leže s cijelom kuglom zemaljskom hrvatskih pisaca, koji su se pod raznim zastavama za jednu jedinu Kroaciju, za jednu viziju slobodne i nezavisne hrvatske države borili do danas, pisci ne čine drugo nego ostavljaju svjedočanstvo o jednom malom, ali hrabrom narodu koga je povijest posvetila. I kada su nam prije nekoliko godina kolege, tadašnje kolege u Srbiji, kada je počeo raskol između Društva hrvatskih književnika i Udruženja srpskih pisaca, bacili u lice da nemaju ni svoju povijest, ni svoje ime, ni svoj jezik, da je sve to njihovo, mi smo tada raskinuli s njima, a imamo zato jednu od najljepših potvrda u svjetskoj književnosti. Imamo podnaslov prvoga epa hrvatske književnosti, oca naše književnosti, Splićanina Marka Marulića, koji u posveti Judite kaže izrijekom: gospodo, 1501. godine je napisano to djelo i u posveti stoji: Judita u varsi hrvatski složena. U Evropi tog vremena, koja još traži svoje korijene, kada još ne postoje kraljevstva koja su danas svjetske velesile, u jednom malom, ali svjetski značajnom Splitu, jedan veliki europski pisac, najveći latinista svoga vremena, Marko Marulić, ima tu veliku viziju da nam do danas ostavlja naziv našeg jezika u jednom od kapitalnih dijela svjetske književnosti. To neka znaju oni koji kažu da nas nema u Slavoniji, da nas nema u Dubrovniku, da nas nema u Zadru, da nas nema u Istri. Gospodo, mi smo u povijesti. Društvo hrvatskih književnika uputilo je u posljednjih godina i u posljednjih tjedana bezbroj apela u svijet, na svim svjetskim jezicima, na sve moguće adrese zajedno sa Hrvatskim centrom Pen kluba. Zašto to spominjem i zašto ponovo moram spomenuti Marka Marulića? Pa ne činimo mi ništa drugo nego ponavljamo onaj velebni gest Marka Marulića, koji je u trenutku kada je Osmanlijsko carstvo jednako tako stravično kao i ovo koje se danas obrušuje na nas, iz Splita uputio pismo, glasovito, povijesno pismo papi Hadrianu VI, moleći ga za pomoć. I mi smo u svijet pustili to i neka naši kolege pisci u svijetu otvore enciklopedije, neka potraže tog papu i neka vide da su hrvatski pisci u ime svog naroda obraćali se Europi već te daleke 500. i te godine. Neću, draga braćo i sestre, duljiti,
jer moji kolege ovdje čekaju da vam kažu koju riječ i da vam upute koji svoj stih koji misle da je primjeren i podoban ovom tragičnom trenutku, ali i svetom trenutku, najosvještenijem trenutku naše povijesti. To je moj dojam. Mi smo s vašom djecom, ali neka me čuju dobro ovi ovdje koji sada iza prozora ove zatvorene zgrade slušaju. Mi smo pisci, mi smo ljudi stola i pera, iza nas tisućama godina ostaje ono što radimo na slavu i čast našeg naroda. Oni nas, mi nismo naivni. Mi nismo naivni. Mi nismo naivni. Mi znamo da nas oni sada tajno snimaju, ali mi se toga ne plašimo. Mi smo prošli 71. Proći ćemo i 91. Oni nas mogu snimati tajno, oni mogu noćas doći po nas i uhiti nas, ali slušajte me dobro vi iza ovih zatvorenih, stravičnih prozora. Ostaće barem jedno pero, barem jedno, koje će napisati istinu, napisat će knjigu istine o sramotu i zločinu koji se zove Hrvatska 1991. Oni nas mogu uništiti, mogu nas ušutkati, ali vjerujte mi, uvijek je u hrvatskoj povijesti ostalo ono jedno pero koje je svjedočilo za sva vremena. Želimo vam uspjeh, žene, u vašoj akciji i dopustite mi da završim sa pokličem. Neka Bog i naše srce čuvaju Kroaciju. Neka živi naša zajednička Republika Hrvatska. Zahvaljujemo predsjedniku Društva hrvatskih književnika Nedeljku Fabriju i delegaciji hrvatskih pisaca što su se uključili u akciju Majki Bedem ljubavi. Dobili smo obavijest, 37 autobusa prešlo je Kuzmin, što je trećina puta kroz Vojvodinu do Beograda. I obavijest je data u 13:32. Obavijest o održavanju protestnih dežurstava diljem Hrvatske. Imamo obavijesti da se ovakve prosvjedne akcije održavaju u gradovima širom Hrvatske. Tako se u Varaždinu ispred komande garnizona okupilo preko 22.000 građana. Protestu su se priključili gotovo svi zaposleni, sve radne organizacije prekinule su proizvodnju. 75 majki iz Varaždina uputile su se sa drugim majkama na put u Beograd. Akciju organiziralo općinsko sindikalno povjereništvo Varaždina. U Bjelovaru se na protestu okupilo preko 3000 građana, a 42 majke iz bjelovarske općine otputovale su u Beograd. U Koprivnici protestu prisustvuje preko 5000 građana. Točno u 12 sati oglasile su se tvorničke i željezničke sirene i zazvonila su crkvena zvona u znak solidarnosti sa majkama. U Puli ispred komande vojne oblasti okupilo se preko 3000 ljudi, a u Splitu preko 20.000. U Karlovcu ispred komande garnizona protestom dežurstvu prisustvuje preko 6000 građana, a ispred Doma armije u Osijeku okupilo se više od 10.000 ljudi. Sada će nam se sa nekoliko riječi obratiti gospodin Petar Šegedin, dojem pisane riječi u Hrvatskoj. Svaka vam čast, žene Hrvatske, majke Hrvatske, svaka vam čast! Živo! Spontano, digli ste barjak ljubavi. Taj barjak osvjetljuje
našu domovinu, a ne samo tu našu domovinu, nego čitav svijet, pokazuje ono što srca vaša majčinska hoće i što treba da postignu. Nemojte se bojati! Vi ste otkrile ko je krivac za ovo sve. Gledajte ga, borite se i ako se budemo svi borili, živjet će Hrvatska i pobjediti. Živjeli! Kao predsjednik Matice Hrvatske, sa nama je gospodin Gotovac, također vrlo poznato ime u članstvu Društva hrvatskih književnika. Ja vas volim i ja se s vama ponosim. I kada bih trebao birati da li ću s vama umrijeti ili sa ovim strašilima živjeti, izabrao bi smrt. Jer davno već u ovom svijetu postoji jedan divni stih jednog velikog pjesnika koji kaže: u Navari se umiralo od srama. Mi Hrvati, kada ne bi imali ovo dostojanstvo i kada ne bi imali ovu ljubav, mi bi umirali od srama, ali ovi ovdje nemaju od čega umrijeti, jer nemaju ni dostojanstva ni ljubavi. Kada bi generali imali obitelj, kada bi generali imali djecu, kada bi generali imali bližnje, onda nikada ne bi zasjeli u ovoj zgradi. Ali generali nemaju djecu, ja vas uvjeravam, jer onaj ko tuđu djecu ubija, nema djece. Jer onaj ko tuđe majke ucviruje, nema majke. Jer onaj ko ruši tuđe domove, nema doma. I oni moraju znati da na ovoj zemlji za njih nema ni majka, ni djece, ni doma. Umrijet će u pustoši svog mrtvog srca. Sramit će ih se njihova djeca, jer nisu im bili očevi. Sramit će ih se njihove žene, jer su bili ubojice tuđe djece. Sramit će ih se njihove obitelji, jer su uništavali tuđe obitelji. Stojimo ovdje, dragi Zagrepčani, znate li pred kojom zgradom? Pred hrvatskim radišom, sazidanim da bi hrvatski đaci i sirotinja se školovala, da bi Hrvatska napredovala, da bi Hrvatska bila moderna nacija. Tu zgradu su gradili najhrabriji i najsiromašniji Hrvati da bi Hrvatska bila dostojna Europe. A tko je u njoj sada? Ostaci komunizma! Ubojice hrvatskog naroda! Oni imaju obraza da zaposjevši naše svete zgrade, naše zadužbine, govore o svom posjedu u Hrvatskoj. Oni nam prijete da će uzeti ono što je njihovo. Oni nam govore da će odlazeći ostaviti iza sebe pustoš. Pa mi znamo da će se vratiti jedino s onim što će ukrasti. Jer nikada drugo ništa nisu ni imali. Sve što imaju, sve što jedu, sve što piju, sve što oblače, vaše je. Vi to plaćate, vi za to radite, vi za to stradate.
Oni će, kažu, ukrasti. A pitam tu gospodu, a gdje su oni to stekli bogatstvo koje je Hrvatska stjecala 1000 godina? Neka nam ispripovjedaju gdje su to njihovi gradovi stari 1000 godina, gdje su to njihovi dvorci, gdje su to njihove palače, gdje je to njihovo blago koje mi ovdje imamo i koje prijete da će nam uništiti. Neka unište svoje, ali lako im je, ne trebaju uništavati jer ništa od toga ni nemaju. Ono što oni žele, zapamtite dobro, žele nas izjednačiti sa sobom. Želi da budemo divlji kao oni, želi da nemamo ništa kao oni, žele da budemo ubojice kao oni, žele da nemamo morala kao oni, želi da sjedimo u tuđim domovima i u tuđim gradovima kao oni. Nama to ne treba. Mi imamo svoju domovinu, mi imamo svoje gradove, mi imamo svoju kulturu, mi imamo svoju naciju. Neka odlaze odale. Molim vas lijepo. Molim vas lijepo. Kakvi su to ljudi, ako smijemo govoriti uopće o ljudima, koji sjede u tuđim kućama, koji se griju na tuđim ognjištima, koji žive u tuđim zgradama, koji uživaju tuđi novac i tuđi kruh i usuđuju se ubijati one koji im to daju. Umrli bi davno da imaju i traga čovjeka u sebi. Umrli bi od srama, umrli bi od poniženja, umrli bi od onoga od čega svaki pošten čovjek umire kad je pogriješio. Ali demoni se kroz povijest provlače kao da su besmrtni. Ali neka ne zaborave da je smrt koja im je došla definitivna. Ono što je umrlo u Moskvi, umrijet će i ovdje. Ono što umire sa ruskim gus generalima, umrijet će i ovdje. Moj kolega je rekao, uvijek će ostati jedno pero i uvijek će neko reći, ne, ostaće hrvatski narod, ostaćemo ovdje sa stotinama, sa tisućama pera da pokažemo koliko smo i kako kroz ovu povijest učinili da bi opstali, da bi bili ljudi, da nikad ne bi pristali da postanemo moralna strašila kao oni koji nam tvrde da nas štite. Od koga nas štite u našoj domovini? Od nas. Neka nas puste na miru, bolje ćemo se od njih snaći. Neka nas puste na miru, mi ćemo osigurati svoju slobodu, svoju nezavisnost i svoje dostojanstvo. I napokon vi majke i vi žene koje ste tu došle u jedinstvenom skupu koji je ikada u Europi održan. Vi još jednom pokazujete da je Hrvatska u dubini svog srca ona koja je obrazovana i ona koja nije obrazovana. Ona koja je muško i ona koja je žensko, prožeta istim veličanstvenim načelom ljubavi i dostojanstva. Molimo liječnika hitne pomoći da odmah dođe do kola sa lijeve strane pozornice. I zato sam počeo s tim da vas volim. I zato sam počeo s tim da rađe s vama umrem nego sa ovima živim. I znam, sasvim sigurno znam da ću u ovoj ljubavi i s ovom ljubavi, u ovom dostojanstvu i s ovim dostojanstvom živjeti i kad me ne bude, i to je moja radost i to je moja snaga kao i svih vas. A neka ta snaga, neka ta ljubav i neka ta hrabrost vodi Hrvatsku,
onu naoružanu i onu nenaoružanu. Jer mi koji nismo naoružani, nismo ništa manje hrabri, nismo ništa manje ponosni, nismo ništa manje zaljubljeni u svoju domovinu. Ako nemamo oružje, imamo snagu ovoga što je tu, snagu svoje ljubavi, snagu svog dostojanstva, snagu svoje spremnosti da umremo ako ne možemo po ljudi živjeti. I to je ono što ne damo. Ja se zato ne bojim. Živa je, bila je živa i živjet će Hrvatska. Zahvaljujemo delegaciji hrvatskih pisaca. Još jako mnogo ima onih koji vam se žele obratiti. Gospodin Slavko Mihalić. Ja sam napisao veliki tekst, ali poslije moje kolege Vlade Gotovca, mislim da nema velikog smisla, jer on je rekao nešto mi osjećamo nego svi mi. Ali ću pročitati jednu pjesmu. Kaže se: kada pucaju topovi, onda muze šute. To je laž. Ova pjesma o ubojicama, onima što iz aviona pucaju po našim ljudima, nastala je ovih dana. Ja ću tu pjesmu pročitati. Zrakoplovi ubojice. Zrakoplovi ubojice kradu sirotinski ručak, provale u podrum gdje se u tmini skrivaju užasnute glave i raznesu svaku treću na ostale uruše zid. Uvlače svoje hladno tijelo metalno u postelje ljubavnika. Majci koja rađa gađaju novorođenče među nogama, lete vrlo nisko da im kompjuteri točno izračunaju što još ljudsko svijetli u opustjenim čelijama, kako samo točno raketiraju zrnca pšenice. Ovdje će biti nacionalni park smrti, govori onaj što ih šalje. Raduje se vašoj bespomoćnosti, trga vam sablasnim zrakoplovima odijelo s tijela, trga meso s kostiju, već sve znamo o njemu. Sada bi trebalo skinuti krinke onima u zrakoplovima. Sada bi trebalo skinuti krinke onima u zrakoplovima. Kad slete, iz njih izlaze štakori, crne udovice, ulaze u gostionice, naručuju pića, u čašama krv. Gospodin Pajo Kanižaj. Života Avramović ubio životu Avramovića. Rođen, bolje da nije. Nažalost, vijest nije točna, ali dobro zvuči, priznajte. Drage majke, uz vas su i očevi svih vojnika, bivših, sadašnjih, budućih, ali nikad više, ne daj Bože, JNA, jezive nenarodne armije. Generali, ubite se ili gubite se! Generali, generali uhvaćeni u zlodjelu,
nikad Hrvatska neće izvjesiti zastavu bijelu. Živjela Hrvatska s Hrvatskom na čelu! Književnik Slavko Jendričko. Praznik, mati moja, mamu svemira služi. Eno nebo, eno krijesnica, eno slovca rodnica, eno mama s istom velikom mikroprocesorima doji mamu svemira. Doji eno nebo, snježni, mutni ekran. Mama, digni nebo, operi srce, mama. Sunce je novi radni dan. Praznik usred rata. Bože, hajde! Doktor Ante Stamač. Pjesme mogu biti glasne, mogu biti i tihe. Situacija. Baltičke noći, pustinjske oluje i borna kola u zemlji Hrvata, to je ta zbilja nad kojom se hvata ledeni mraz i žarni vjetri huje. Ako je povijest krtica što ruje, a ljudstvo hrpa gdje brat guši brata, jer antikrist je marksist od zanata, grožnju i vapaj samo rasap čuje. Međutim, ništa. Gor je što se splelo u spletove bez smisla i bez reda. Balkan. A nadan sivo sunce sjelo, te ravnodušno motri kako blijeda čeda orjune poju nam opijelo. Krvnička narav prikriti se ne da. Sibila Petlevski. Nisam žena od akcije, zato stihove generalima. Ne stiže kazna za prijevaru. Dapače, ta aritmetika, njena progresija, poliploidija zaslugom koje se umnaža plemenski skup, kojem staje na čelo jednoki antigen, samo dokazuje suprotno. Teška pješadija zaprema znatan volumen u zlatnom dječaštvu i starome željezu koje u mislima teži ka brončanom odljevu. Teška je pokora podigla razinu dubokim gazom po mukama poznajući pravog junaka u dušu, ucijepila vjeru. Tuđinca se ne treba bojati, naši će vlastiti brodovi ovuda ploviti. Jedni smo drugima slovo održali na površini. Od sve sile nebeskih tijela po ljudskome mjerilu, zar da baš ono sa repom nas predvodi? Upravo su nam javili prva tri autobusa s majkama iz Zagreba, ušli su na područje Beograda. Gospodin Ante Armanini. Gospođe i gospodo, u nas se sudi u ime naroda i osuđuje smrtnom kaznom svakog tko počini izdaju naroda. Riječ je o veleizdaji! Riječ je o veleizdaji kad netko izdaje svoj narod! A koju riječ možemo upotrebiti kada ne samo da netko izdaje svoj narod, nego i puca u svoj narod. Nema bolje riječi u povijesti prava i država za ovaj delikt, osim veleizdaje. U ime naroda ne može se pucati u narod. Sjetite se vi, gospodo, nečovječni generali, sada ruskog generala Šapošnjikova i jučer generala Jeruzelskog, koji su doslovice rekli ono za što vi nemate ni pameti ni morala da iskažete. Naša armija
nikada neće pucati u narod. Gospođe i gospodo, roditelji, znam da je teško sada vama roditeljima, ali najteže danas onom vojniku koji prima naređenje pucaj u narod. Jer nema razlike danas kad smrt bira svoje žrtve između Hrvata, Srbina ili Bosanca. Smrt nije nacionalno obilježena i ne pravi razlike, ona je širokogrudna kad mora u svoj ledeni zagrljaj primiti Hrvate i Srbe i sve ostale narodnosti. Nitko nije toliko pobornik bratstva i jedinstva u smrti kao sama smrt. Možda će nas samo smrt ujediniti. Jer narod je jedan, a generalčića koji se sad skrivaju tamo iza zavjesa, bijednici! Pazite, oni se boje žena, boje se žene i skrivaju se od vas iza tim zavjesa. Kažem, takvih generalčića, ovakove balkanske sorte, na ovom klu stoljećima je bilo kao pljeve i svi su oni nestali. Ni spomena, ni slova, ni kapi, truda, muke, ništa nije ostalo, jer ništa nisu ni dali. Zašto ili čemu taj metafizički oprez prema generalskoj pameti? Otkuda to da generali dobivaju bitke u prostoru i gube bitke u vremenu, u povijesti? Oni mogu svih nas danas na ovom mjestu izmasakrirati. Mogu postreljati, mogu poubijati. Ali istinu neće ubiti. Mogu ubiti nekog, nešto, uništiti. Ali istinu ubijanjem neće pobiti. Molim vas, taj general koji sada tamo čuči kao mala, da ne kažem što, taj general Rašeta, da ne kažem neko drugo, on je izvolio, doslovno, molim vas lijepo, izjavio je da ako su njegovi oficiri ubijali, da su ubijali iz psiholoških razloga, ali bez krajnjih ciljeva. Molim vas, pa taj koji je izrekao tu katastrofičnu glupost, taj će sutra upravljati sudbinom vaših sinova. Molim vas, taj koji je rekao taj mangupski cinizam, taj će sutra od vaših sinova praviti topovsko meso. Molim vas, taj koji je rekao tu kriminalnu bedastoću, taj će sutra prodavati meso vaših sinova kao mesar na jednoj od naših ratnih klenica. Taj će s krvavom košuljom rezati i nuditi kao trgovac komade vaše djece za svoje novce i epolete. Sutra, gospodo, ako netko ubije generala Rašeta, i ako bude se pravdao na sudu s tim argumentima da je ubio generala Rašetu u psiholoških razloga, ali bez krajnjih ciljeva, traži se svršiti u ludnicu. Gospodo i gospođe, roditelji,
trgovci smrću mogu doživjeti samo sramotnu smrt, kako su namijenili vašoj djeci. Onaj koji puca u svoj narod, proći će kao svi koji su pucali u ono što se ne može usmrtiti. Gospodo i gospoda, jedno pitanje, samo jedno pitanje, valja otpraviti generalima kao što je recimo general Mamula. Mamula je još jedno od onih u nizu krvavih balkanskih komedijaša koji se igraju glavom vaših sinova. Pitanje koje danas i ovdje sada samo postavljam generalu Mamuli glasi: gdje je tvoj sin, generale Mamula? Na ovo pitanje generalisimus sigurno vam neće odgovoriti, jer to je nešto što se ne smije znati, a ja ću vam reći odgovor. To je vojna tajna, reći će vam rašetaj kompanija. Jer Mamula naravno više ne govori, on samo puca i planira pucanja, govore, je njima tek magla za skrivanje krvavih glava koje padaju iza njih. I za svake njihove riječi pokopane stotine žrtava, mrtvih, poniženih, uhapšenih, streljanih. Molim, još jednu stvar. Oni kažu da brane Jugoslaviju, ali kažem, njihova djela smrde nečovještvom. Bojim se da u tom slučaju oni brane jednu drugu Jugoslaviju od one koju ste vi porodili i poklonili, koju ste vi poklonili i porodili svoju djecu, i mislim da je to neka nečovječna, barbarska, ubilačka Jugoslavija kakva ni vama ni nama ne treba. Jugoslavija zločina, terora i ratnih ubica, takva nam ne treba. Takva Jugoslavija treba samo zločincima i ratnim trgovcima smrću. Hvala na takvoj Jugoslaviji. Ivan Panđić, član Društva hrvatskih književnika. Lijepo ime majka, do neba se čuje. Hrvatske majke, vaša patnja do neba se čuje. I upravo bi se htio obratiti vašoj patnji, jer je vaša patnja istovjetna sa patnjom naše domovine Hrvatske. Ja bih vas ovom zgodom htio podsjetiti na najveću majku u povijesti, to je majka Marija. Marija znači gospoja, dama, kraljevna. Ta majka izdržala je pod križem. I baš zato, jer je izdržala pod križem, dočekala je uskrsnuće. Poštovani gledatelji, koristim ovu priliku da vas informiram da je svih 10 autobusa koji su jutros iz Zagreba krenuli u pravcu Beograda sretno stiglo u Beograd, a bosanske majke su u Beogradu već punih sat vremena. Išli na bojišta, ali da se bore za slobodu, a danas nam hoće naše sinove okrenuti protiv slobode, to je beščašće. U ime toga ja vas pozivam da budete na braniku slobode. Izgleda danas da biti hrvatska majka postaje biti umjećen i zdržati pod križem. Konstantna golgota hrvatskoga puta, posebice danas nakon otkrića jami Bezdanki, nakon otkrića Bajburga, očito je da je golgotska staza hrvatskoga puka najveličanstvenija i najmučnija, ali... Neću dugo govoriti zbog toga što je ta majka na koju sam na početku upozorio znala izdržati pod križem. I izdržavajući pod križem, ona je dočekala uskrsnuće. Neprestana golgota hrvatskog naroda mora dovesti do uskrsnuća. Očekujući uskrsnuće, ja vas pozdravljam i očekujem. Živjeli. Poštovani gledatelji, ispričavamo se što ćemo na nekoliko minuta prekinuti izravni prijenos i